donijeli odluku, evo priči se da nije sudac sam donio, nego da je vas ovo. Odmah ću napomenuti činjenicu da u takvim situacijama je očekivano da sudac na terenu donese ispravnu odluku i u ovom slučaju najbolje za sve nas i ispravna odluka bi bila da je sudac u terenu za igru donio odluku o kaznenom udarcu. Ovdje se radi o kaznenom udarcu, kažnjivom igranju rukom unutar kaznenog prostora. Zamolit ću kolegu Cvijanovića da vam pokaže, ja ću evo, dakle, ispred se nalazi jasna snimka iz koje je opravdano intervenirala i pozvala suca na pregled snimke kako bi pogledao ovaj događaj i ispravno nakon toga dosudio kazneni udarac. Radi se o kažnjivom igranju rukom unutar kaznenog prostora. Ovo što vi vidite na ovoj snimci, to nismo mogli isporučiti i mi ne smijemo to isporučiti u prijenosu. Ovo je radni materijal našeg VAR suca u VAR sobi, iz kojeg je razvidno da igrač, odnosno njegovo igranje rukom se događa unutar kaznenog prostora, iako posebno naglašavam i molim vas da se to zna, jer je bilo i nekakvih pitanja u medijskom prostoru. I činjenica da se igra kažnjivo rukom na crti je također kažnjiva. Dakle, ne samo u kaznenom prostoru, i na crti je kažnjiva. Molit ću te da pustiš... Dakle, čuli ste snimku iz VAR sobe, iako znate koliko je to stresno, osobito u završnoj fazi utakmice kada se donosi najteža odluka, a to je kazneni udarac. Snimku, screenshot koji smo vam pokazali pored kolege u VAR sobi je iskoristio alat koji inače služi za mjerenje zaleđa kako bi okomicu od igrane ruke spustio na mjesto gdje se nalazi. I razvidno je da se ta kažnjiva ruka nalazi unutar kaznenog prostora čak, a i da je na crti, također bi bila kažnjiva. Dakle, ispravna odluka VAR sobe o pozivu suca na pregled snimke koja je nakon toga rezultirala odlukom o kaznenom udarcu. Ponavljam, sudac utakmice je pogriješio što na terenu za igru nije donio odluku o ovom kaznenom udarcu.